Turistička mjesta krajem zime i u osit proljeća pripremaju se za dolazeću sezonu. Specifična, poput i prošlogodišnje zbog aktualne epidemiološke situacije, ova godina je nešto drugačija. Ipak u mjesnoj zajednici Jaz očekuju da će sve biti spremno za goste kojih će, nadaju se, ove godine biti više nego lani. Ja koliko imam informaciju, prije nekoliko dana je završen tender za nastavak pješačke staze, započete pješačke staze koja je bila u najavi već par godina. Ja sam siguran da će to uspjeti da se završi do kraja turističke sezone, do početka turističke sezone, jer je po informaciji koju imam već odabran izvođač. Tako da očekujem da će to sigurno se privesti kraju i namjeni kako je već započeto po projektu. Koliko je još ostalo staze da se završi? Pa otprilike jedno 150-200 metara, tako. Do početka ovih kuća već to dolje urađeno prošle godine, a očekujem da će ovo biti, kao što sam već rekao, do početka turističke sezone uspješno završeno. Zimu na izmaku karakteriše i veliki broj kišnih dana i velika južina, pa ipak plaža Jaz, iako još neuređena, u prilično je dobrom stanju, što je razlog da je svakodnevno posjeti veliki broj sugrađana. Nije iznenađenje da preko dana vidimo veći broj ljudi koji tu šetaju, uživaju, džogiraju, i tako da je to sastavni dio ove plaže. A što sam htio sam još da naglasim, da sigurno ovi svi zakupci plaže Jaz vode računa o dijelu svoje plaže, tako da i oni povremeno od tih neprijatnosti koje doživljavamo u toku zimskog perioda sigurno i očiste, urede. Ja jesam optimista da će sigurno biti ova turistička sezona bolja nego prošle godine, ali moje lično mišljenje da je zimski turizam ovoga puta pojeo ljetni turizam. I mislim da će to biti vrlo teško sprovesti do kraja, znači onako kako smo mi zamislili koji gravitiramo na ovom dijelu Crnogorskog primorja, tako da sam siguran da će biti vrlo teško naše očekivanja dovesti do kraja. Da li će izdavaoci privatnog smještaja biti spremni za ovu turističku sezonu? Znamo da je i u tom segmentu veliki broj njih opterećen i kreditima i ogromnim troškovima, upravo iscrpljeni negdje od prošlogodišnje sezone koje praktično jedva da je bilo. Siguran sam da ćemo svi uložiti maksimalno napora koji svi mi koji se bavimo ovim poslom vezano za turizam, i da ćemo sigurno dovesti i privesti namjeni sve objekte koje imamo, da će plaža biti uredna i sređena, prilaz plaži. Siguran sam da će i kamp koji je ovdje dosta i zapušten, ali siguran sam da će i on da bude spreman da dočeka sve goste koji budu došli. A kao što i kažete, svi vole plažu Jaz zbog toga što je plaža Jaz mirnija u odnosu na gradske plaže. Znači, više vole ljudi koji dođu, više koji vole odmor, oni najviše gravitiraju na plažu Jaz, sigurno. Kada je saobraćajna infrastruktura u pitanju, pristupni put ka plaži Jaz, odnosno izlazak na Jadransku magistralu, problematična je tačka. U mjesnoj zajednici očekuju da će i taj problem biti riješen u narednom periodu, a kako kaže Vukadinović, najkasnije za 2 godine.